Prošlo je 18 dana da Vlada Andreja Plenkovića blokira i ne želi dati rok ovom referendumu narodnome gdje više od 400.000 ljudi, kolegice i kolege, potpisalo obadvije inicijative. Čega te bojite? Mislio sam da je Lovre Kuščević nešto najgore, a očito sada je vidljivo da je radio po nalogu Andreja Plenkovića. 18 dana vi ne donosite odluku. Mi smo brojili 30 dana uz to što su bili praznici. I tada ste upozoravali zašto se toliko broji. Zbog čega niste odredili rok? Koji je interes vas u HDZ-u blokirati? Ili što je rekao kolega Hrebak, da će nam zabise glogov kolac u referendumske inicijative. Vidite rezultate, gospodo sa ljevice. Vidite rezultate koje imamo, inflaciju, cijene. Pogledajte što se događa, nekontrolirano je sve. Ne zna se što će biti s radnim mjestima, ne zna se koliko će sutra biti kilo kruha. Ove vaše mjere su besmislene, epidemiološki neopravdane i sve više zemalja u Europi i svijetu na to upozorava. Od Švedske, koja je puno razvijenija od nas, Izraela, Velike Britanije, svi upozoravaju da je došlo do kaosa, do kolapsa, do sirotinje, do jada i čemera. Zašto se bojite dati narodu na volju? Narod nas je birao. I ako iko ima pravo da odluči o ovim vašim mjerama, ovoga stožera koji je isključivo političko, isključivo samo političko tijelo, koje se ne može dogovoriti sami između sebe. Capak kao epidemiolog govori da treba ukinuti covid potvrde, a prvi pendrek, ministar policije, kaže da trebaju ostaviti covid potvrde. Hvala kolega Bulj. Pa s kime se rugate, raspišite referendum. Kolega Bulj, hvala vam lijepo.